Hvala lijepo. Ima trenutaka u životu kada ne treba puno pričati. Inače je bolje da manje pričamo, a više radimo. Kao što Papa Franjo reče za četvrtu obljetnicu Svjetskog dana siromašnih, da trebamo ljubiti više djelima, a manje riječima. Ljubite djelima, veli ona, ne riječima. Ili moja baka bi rekla, ko laska, a duša mu je ko daska. Parafrazirala Papa Franju. I drugu rečenicu bi također njegovu citirao. Pružite ruku onima u potrebi, pružite ruku siromašnima, ugroženima. Zagreb je sa Banovinom. Biologistički centar za vrijeme Domovinskog rata, ta Banovina je nastradala. I sada u potresu. 30 puta razornijem nego u gradu Zagrebu prije 7 mjeseci. Bogohulno bi bilo ubijati punte na tuđoj nesreći. Ali, budući da je nomen est omen, da je ime znak, da je ime znak naše stranke Rada i solidarnosti, i to 365 dana, reću samo dvije rečenice. Šta kanimo? Ovo je simbolika. Što mladi čine i žene forma mladi. Forum mladi i žene 365. Zagreb je postao logistički centar Crvenog križa Hrvatske. Preuzeli smo ulogu koordinatora na Velesajmu i Sigetu. Gospodin Penava je danas. I pozivam sve naše sugrađane, ne samo naše članove. Gadi mi se kada čujem na medijima da se licitira sa stranačkim predznacima. Zato se ja tu suzdržat. Nema niko ekskluzivno pravo, nijedna stranka da pomogne ljudima koji su u nevolji. Svi smo pozvani da pomognemo i da se pri tome ne dijelimo. Jer samo u nevolji su hrvatski ljudi i građani ove zemlje zajedno pokazali u Domovinskom ratu, a i danas. Petorica naših ljudi iz trgovačkih društava su trenutno u Petrinji. Među njima i direktor Zoološkog vrta, koji pomaže da i kućne ljubimce zbrinemo. Ljudi koji vole životinje znaju šta to znači. Potresne su to slike. Tamo žive ljudi, a ja znam taj kraj, prošao sam ga uzduž i poprijeko. Njih trećina žive socijalne pomoći. To je druga Hrvatska. I onda dođe potres i sruši im zadnju nadu da to poprave svoje stanje. Tamo kuća sa 2000 kvadrata, okućnice i kuća od 100 kvadrata vrijedi 10 do 15.000 eura. To je hrvatska realnost. Zato pozivam sve naše, ne članove, nego simpatizere, sve naše dobre ljude u Zagrebu, da svoje slobodne kapacitete stambene stave na raspolaganje. A ja stavljam od sutra svoju vikendicu, a bio sam u njoj prije 4 mjeseca u Samoboru. Da jedna obitelj se udomi. Neka svaka zagrebačka obitelj koja ima pričuvnu poziciju, kao ja, stavi na raspolaganje jednoj obitelji iz Banovine. To je konkretna pomoć. I pozivam sve da to učine. I drugo, gospodin Kojić je ovdje, tu je naš brigadir Rašić, sudionici Domovinskog rata, brigadira Demirna nema, on je sa pukovnikom Lacom, našim Mirom, u Petrinji, jer mu je kuća razorena. On je zet petrinjski. Kuća je sravnana sa zemljom. Pa vas pozdravlja sve skupa i on je u Petrinji. Slavko, molim te, isto kao što smo, poštujući solidarnost, rad solidarnosti, zajedništvo, pomogli 8 obitelji u Zagrebu i Županiji
Krapinsko-zagorskoj sa po 30.000 kuna da to u po jednoj obitelji u svakom gradu Sisačko-moslavačke županije pogođeni potresom isto tako napravi i uplatimo po 30.000 kuna. Račun Fonda solidarnosti je naš, nije ugašen, on funkcionira. Ali to su konkretne stvari. Ljudi će dobiti naranče i igračke i čokolade i ulje i šećer, ali ljudima treba cigle, crijepa, žbuke i nešto peneza da mogu se vratiti u svoje domove. Dok se ne vrate, pozivam svaku zagrebačku obitelj. Zagreb pokazuje uvijek svoje veliko srce, a polazim od sebe. Ključevi moje mikjetice nije velika, ali može doći četvero ljudi stanovati petero, spavati, dok god ne obnove svoju kuću. I pozivam sve ljude koji imaju te mogućnosti u Zagrebu da to učine. Pozivam i prebendare ovdje na Kaptolu, naše duhovnjake, sljedeći put Papa Franje, da stave i svoje kurije na raspolaganje ugroženima. Da ne živimo duple kriterije i homoduplekse, nego da na dijelu pokažemo na tragu poruke Papa Franje da ljubimo dijelima, a ne riječima. Nek iznajmo i oni po jedan stan koje ga rentaju za sirotinu, ugroženu, kao što ću ja staviti, što stavio danas na raspolaganje svoju vikendicu. I pozivam ljude u Zagrebu koji žive drugi standard. Ne samo zbog mene i mog tima 20 godina, 21, nego zato što je Zagreb uvijek bio iznad prosjeka Republike Hrvatske. Zagreb je jedna Hrvatska, a ostatak Hrvatske je druga Hrvatska. Ja bih volio da je ta druga Hrvatska živi kao građani grada Zagreba. Međutim, načekat ćemo se, dosta će Save proteći da se to dogodi. Hvala vam još jednom od srca, hvala vam što ste došli. Hvala vam što ćete ovo prenesti. I umjesto velike priče, stavimo na raspolaganje ono što imamo da pomognemo napaćenim ljudima. Jer ljudi su siti bljeskalica, velikih automobila, sirena. Ljudima to ide na jetra. U dobro se ne uzvisi, u zlu se ne unizi. I najbogohulno, i s tim ću završiti, bogohulno je ubijati, bi bilo ubijati punte na tuđoj nesreći. Zato zasučimo rukave i pomozimo tim ljudima. Hvala još jednom svima zagrebačkim tvrtkama i institucijama koje su danas od Siska do Vojnića. I da znaju ljudi na Banovini da je Zagreb iza njih i ostaćemo iza njih. Evo, hvala vam puno. Hvala lijepo predsjedniku stranke Rade solidarnosti gospodinu Milanu Bandiću.